sedimo, tako naš bilo sedam sinova, pa kosili smo preko dana, došla je nedjelja i onda razgovaramo i pita otac koji je bio čovjek zaista vjere, razgovaramo, onda je to bila 50, baš negde 53. četvrta, negde peta je tu bila godina. Dakle, 53. bio je popis u Crnoj Gori. Kad u Crnoj Gori se javilo, u Crnoj Gori gdje su bili Srbi, do 918. godine 5% Albanaca, svi ostali su bili Srbi. Većina su Srbi pravoslavne vjere, onda su drugi Srbi muslimanske vjere, islamske, i Srbi katoličke vjere, do 18. godine. Tako je to ostalo i do 45. Ali već 53. godine od tih čuvenih Srba samo se 3% potpisalo, tu zna i naš otac Dimitrije, 3% su bili Srbi, svi ostali su bili Crnogorci. Kakve su te promjene koje se događaju. I u to vrijeme pita otac, nas nišu, razgovaramo tu o vjeri, o Bogu. Pa je bio jedan najstari brat, bio u vojsi. Onda se pisalo da li si sa vjerom ili bez vjere. I pokojni Veljko u vojsi bio siroma, pa se uplašio, napisao bez vjere. I on ta sad to priča i pravda se. Ja vjerujem, ali nijesam drugačije mogao nego tako. Ja sad ubeđujem ga, nema ono već što vjeruješ, što treba da ispovijedaš. I sad, a otac onda sluša taj naš razgovor pa će da kaže: djeco, eto imam vas sedam sinova i spreman sam da posljednju kap krvi dadem, prolijem za vas. Ali kad bi mi neko postavio pitanje, evo ti pobićemo ti svi sedam sinova ili se odrekni Hrista, ja bih rekao Bog dao, Bog uzeo. Hrista se odreći neću. Na takvom susretu, na takvom svjedočanstvu, roditeljskom svjedočanstvu se gradi ljudski život.